Evo, nakon olimpijskih igara u Parizu krećem napokon u novi ciklus koji započinjem sa svjetskim kupom u Antaliji, u Turskoj, na koju imam stvarno lijepa sjećanja. Tamo sam bio 2023. godine europski prvak. Ovaj put možda nemam baš takve ambicije jer je prvo natjecanje nakon olimpijskih igara i jedino što mi je zapravo bitno je da nekako uđem u natjecateljski ritam i da zapravo vidim uopće gdje se nalazim. Koliko sam vidio po prijavama, Antalija je stvarno jak svjetski kup, dolaze vrhunski gimnastičari, Japanci, Kinezi, Amerikanci i tako dalje, tako da vidjet ćemo gdje se uopće nalazim, nemam nekakve rezultatske ambicije. A nakon toga dolazi svjetski kup u Osijeku, doma kod nas, naravno najdraži svjetski kup koji je ovaj put od ove godine postao stvarno svjetski kup, što znači da će biti kvalifikacijski za olimpijske igre u Los Angelesu 2028. Pa isto tak, ne mogu reći da imam nekakve rezultatske ambicije u Osijeku, ali uvijek mi je drago tamo nastupiti i probat ću naravno odraditi u Osijeku ipak malo jaču vježbu nego što ću raditi u Antaliji, upravo iz razloga da probam pred domaćom publikom se pokazati nekako u najboljem svjetlu u tom novom ciklusu, da pokažem što sam novo naučio i što novo radim i da započnemo ovaj novi ciklus na pravi način.